Gospodin Ljubičić, predsjednik uprave Holdinga je tražio da se još jednom svi pročelnici Zagrebačka uprava sa gradonačelnikom na čelu i članovi uprave Holdinga nađu za stolom i nakon onoga što su nakon mjesec dana došli do podataka i snimili, da vidimo što i kako dalje. Stvari koje su do sada tamo našli ne ulijevaju optimizam. Stvari izuzetno ozbiljna i nije to pitanje što smo mi i do sada dva, tri puta njima, odnosno Holdingu, skraćivali nove plaće ili zadnje dvije plaće, nego je problem u tome je li povući i grad Zagreb u bunar da ne završimo svi tamo gdje ne treba. I zato smo danas ovdje. Predlog je da, i to smo imali sjednicu predsjedništva u Gradskoj skupštini 8 sati. Mi ćemo ratnu sjednicu 29. i 30. izvanrednu sjednicu posvećenu Holdingu. To smo razlučili. Znači, jedna točka 29. neće biti oko Holdinga, nego ćemo 30. Holding imati na dnevnom redu. Tri stvari koje trebaju biti na toj skupštini su sigurno potpuna informacija kvantitativno i kvalitativno o stanju u Holdingu na dan 30. kolovoza 2013. To je prvo, znači puna informacija. Kako ćete to prezentirati, danas se trebamo dogovoriti tko. Drugo, ono što mene više zanima, su mjere za sanaciju stanja. Mi ovdje ne smijemo raditi cirkus. Trebamo zbilju stvar do kraja, ali mi moramo dobiti, ovdje ne bi trebalo biti pozicije ni opozicije. Cilj je da shvate ljudi gdje smo i da se jednoglasno u skupštini te mjere za sanaciju stanja Holdinga usvoje. To je moja želja. Mislim, to je cilj. Nema, jer mlati po mrtvom konju, jer su mrtvom konja ne vrijedi. Ali informacija da zagrebačka hrvatska javnost zna što je tamo se dogodilo i što je sada istina kad su u pitanju rezultati plus minus i kad su u pitanju odgovornosti ili neodgovornosti, to treba biti uvodno slovo predsjednika uprave 15 minuta, ali ja bi pledirao i uz to uvodno slovo i pisani trag svakom zastupniku. Pisani trag svakom zastupniku i svakom pročelniku našem čovjeku koji će o tome raspravljati i koji će dizati ruku, ako se slaže. I treće, izuzetno važno, da dok sve ovo traje, da grad funkcionira, da javna usluga građanima dolazi na vrijeme i da se ne dovede u pitanje. To su tri stvari koje moraju biti konstantne. Sve ostalo je punjenje. Ja sam imao za uvod toliko, a sad bi molio kolege iz Holdinga, predsjednika uprave, gospodina Ljubišća, članova uprave, da na ovom tragu vidimo danas da se dogovorimo što je kako. Nakon ovoga će treba reći pet rečenica medijima.